Комуникатор Године. Korado Korlević na sebi svojstven i zanimljiv način, prema današnjim kriterijima skromno, ali ustrajano, izravno i bez filtera, u javnom diskursu govori o ključnim društvenim temama, poput važnosti osobnog razvoja i osobne odgovornosti, o ključnim tehnologijama koje će obilježiti 21. stoljeće, ali prije svega o nužnosti razvoja znanosti te evoluciji obrazovnog sustava kao neizostavnog temelja ka boljoj budućnosti. Iz komunikacijske perspektive, njegova agenda nije politički obojena, već je isključivo društveno i znanstveno usmjerena. Javni nastupi su mu pamtljivi i inspirativni, potkrepljeni nepobitnim činjenicama i progresivnim tezama, te tjeraju na razmišljanje. Iz tog razloga, Korado Korlević je KVOE komunikator godine. Korado Korlević jedan je od vodećih hrvatskih znanstvenika, učitelj i astronom svjetskog glasa, te pokretač zvjezdarnice Višnjan, u sklopu koje se bavi edukacijom, promicanjem znanosti, razvojem metoda kreativnog razmišljanja te projektima zaštite prirodne, kulturne i znanstvene baštine. Na sebi svojstven i zanimljiv način, prema današnjim kriterijima skromno, ali ustrajno, izravno i bez filtera u javnom diskursu, govori o ključnim društvenim temama, poput važnosti osobnog razvoja i osobnoj odgovornosti, o ključnim tehnologijama koje će obilježiti 21. stoljeće, ali prije svega o nužnosti razvoja znanosti te evoluciji obrazovnog sustava kao neizostavnog temelja i prvog koraka ka odgovaranju na izazove budućnosti. U društvenom kontekstu potaknuo je i odgojio generacije znanstvenika, od kojih neki danas rade i predaju na uglednim svjetskim institucijama. Iz komunikacijske perspektive njegova agenda nije politički obojena, već je isključivo društveno i znanstveno usmjerena. Javni nastupi su mu pamtljivi i inspirativni, potkrepljeni nepobitnim činjenicama i progresivnim tezama, te tjeraju na razmišljanje. Ako govorimo o pravim zvijezdama koje bi trebale služiti kao uzori, onda je teško pronaći veću domaću zvijezdu, pravu supernovu, od osobe po kojoj su nazvana čak tri nebeska tijela i koja je svoje silno znanje uvijek spremna podijeliti s drugima. Jer kako i sam kaže, stajati na mjestu znači nazadovati, a da bismo bili bolji, moramo raditi više. Ma lijep pozdrav svima na početku, naravno hvala na priznanju i šta reći kada se nešto tog tipa desi. Naravno da ti je drago da neko primijeti da se nešto dešava. Onaj dio koji me raduje da je možda i poruka prošla. Da je poruka prošla da svijet koji smo živjeli prije više neće postojati u tom obliku ili postojati će, ali bit će u jednoj formi, rascijepljenoj. A ovaj drugi dio što se tiče same komunikacije, same probleme, prenošena znanja, to je nešto što je škola, što je odnos sa učenicima i to je nešto što nije prijenos znanja, nego je prijenos strasti, prijenos motivacije, prijenos nečega drugoga. Znači onaj dio gdje se nadam da sam uspio napraviti posao je da sam pokušao prenijeti poruku. Ta poruka je pokušala se prenijeti sa strašću i sa uvjerenjem da se nešto tog tipa treba napraviti, da je investiranje u djecu u stvari najveća investicija i jedina investicija koja se isplati raditi. Hvala još jednom na priznanju, hvala još jednom što ste primijetili da postoji nešto tog tipa, hvala još jednom što mislite da su djeca jako, jako važan dio zajednice.